Seat Leon Cupra oduvijek se isticao svojim performansama, a u posljednjoj redizajniranoj izvedbi sad je i najsnažniji Seatov produkcijski automobil ikad. Kako bi pokazao svoje mogućnosti, novi Leon Cupra odmjerio je snage sa 6 aljaških i sibirskih haskija u ekstremnim uvjetima zaleđenog jezera u La Planu. Na zaleđenom jezeru Pikunisi, jednom od 188 tisuća jezera u Finskoj, debljina leda iznosi oko 1 metar, što omogućuje i automobilu i psima neometani prelazak. Seat Leon Cupru vozio je profesionalni vozač, a ovakav test na zabavan način prikazao neke važne karakteristike novog modela. Husky su veoma snažni i izdržljivi, te spadaju u grupu najbržih pasmina na svijetu. Mogu trčati brzinom do 40 km na sat i pritom vući oko 30 kg tereta svaki. S druge strane, novi Leon Cupra sa svojim dvolitarskim TSI motorom, koji se odlikuje s 300 konjskih snaga i 380 Nm obrtnog momenta, brzinu od 0 do 100 km na sat postiže za 4,9 sekundi. Husky prelaze i snijeg i led podjednakom brzinom, a Seat Leon Cupra u potpunosti iskorištava pogon na sva 4 kotača sustava 4Drive, te zimske gume s posebnim dodacima za ekstremnu vožnju po ledu. Za Huskyje idealna temperatura je od -10 do -25 stupnjeva Celzijevih. No i Leon Cupra može izdržati vrlo niske temperature. Zapravo i testira se pri temperaturama u rasponu od -40 do 110 stupnjeva Celzijevih kako bi zajamčio istu razinu kvalitete i performansi bez obzira na vremenske uvjete. Husky koji su sudjelovali u testu inače sudjeluju nekoliko natjecanja s psećom zapregom diljem svijeta. S druge strane, Cupra u svojoj povijesti također bilježi impresivne rezultate, a posebno je važan dvostruki rekord na Nürburgringu, gdje su i Leon ST i peterovratni Leon ostvarili prolazno vrijeme manje od 8 minuta.